Pozdrav, ja sam Tomislav. A ja sam Robert. I ušli smo u kampanju za saborske zastupnike. I sada kada je kampanja na svom kraju, što smo iz nje naučili? Prije svega da ustavna garancija da svaki građanin ima pravo birati i biti biran u stvarnom životu i nije svima dostupna. Jer birani ne možete biti ako nemate novaca. Koliko? 2 miliona, 3 miliona, 5? Pa toliko su do sada potrošile stranke u kampanji. Čekaj malo, potrošili su svoje novce. Pa ne baš, zato što svake godine stranke iz proračuna dobijaju preko 50 miliona kuna. Novac dobiju iz proračuna od građana, da bi ih opet uvjeravali da će jednom, nekad, možda, vjerojatno, doista ispuniti neko od svojih obećanja. A gdje su još donatori razne posudbe, a za mnoge od njih doznajemo tek nakon što smo glasali. A sa tim novcem kupuju medijski prostor koji bi trebao biti dostupan svima. Dakle, prezentiranje svojih programa, ako nemate novaca, zaboravite. Zasad, kada ste riješili problem od par milijunčeka, onda taj sav medijski prostor valja ispuniti predizbornim obećanjima. Ona mora biti velika, jako velika. Zaposlit ćemo 140.000 ljudi, pa kontrabrojka 180.000 ljudi, ma može i 200.000. Jer nitko ne traži objašnjenje kako ćete te silne ljude i zaposliti. Pa tako, nije važno što stoji iza plana 21 sigurnog smjera, vjerodostojnog puta ili pak reformi. Važno je da to se zvuči ozbiljno i veliko. A nitko još nije odgovarao za neispunjena i olako dana obećanja. Kako im to uspijeva? Na izbore već godinama ne izlazi preko 40% birača. Od približno 3 milijuna i 800 tisuća registriranih birača za HDZ i SDP na izborima 2015. zajedno je glasalo 1.513.661 birač, ili nešto manje od 40%. Dakle, manje od 40% već godinama sve nas uvjeravaju da oni imaju većinu i da drugih opcija nema, obećavajući pri tome sve što misle da biste željeli čuti. 140 tisuća novih radnih mjesta, 180.000, smanjenje PDV-a, poreza na dobit, besplatan prijevoz, dopunsko osiguranje, vrtić, udžbenici, dodaci, doplaci, 1000 eura. 1100 eura. Zvuči vam poznato? Ako među vama ima onih koji tim obećanjima više ne vjeruju, koji vide da se ni ona prethodna nisu ispunila, onda svakako izađite na izbore u nedjelju. I zato nemojte biti malodušni i pomisliti da ne možete ništa promijeniti i da vaš glas ne znači ništa. Upravo suprotno, on znači sve. 40% birača nije izašlo na prošle parlamentarne izbore jer misle da njihov glas nije važan. Ali zamislite, samo zatvorite oči i zamislite. Zamislite da svih 40% izađe i da svoj glas. Odjednom sve se mijenja. Odjednom moć je u vašim rukama. Nezaposleni, površeni, blokirani, mladi koji čekate svoje prvo radno mjesto. Što mislite kakvima su se do sada pokazali? Nikako. E pa onda ustanite iz svojih sjedalica, naslonjača, garnitura. Da, upravo je vaš glas presudan. Izađite ponosno u nedjelju na vaše biračko mjesto i dajte svoj glas. Ne trebate ga dati nama, dajte ga onima koji vas još nisu razočarali. Dali ste i drugima i oni su vas iznevjerili. Ako vas to ljuti, glasajte za SMS i izbacite svoj bijes.